10 godina, ali je lijepo slaviti 10. rođendan. Riječi su Marije Milošević, predsjednice Splitske misionarske udruge Zdenac. Aktivni su u Ekvadoru, Tanzaniji, Nigeriji i Ugandi, gdje pomažu pri školovanju siromašne djece. Članova je trenutačno 25, no udruga ima mnogo donatora, suradnika i prijatelja, što se najbolje vidjelo u prepunoj dvorani nadbiskupskog sjemeništa. Na ovome svijetu je puno dobra, ali ne još uvijek dovoljno da bi ovaj svijet mijenjalo. Zato i kap dobrote može biti nešto što mijenja jedan dio ovog našeg svijeta. Poseban gost u Splitu je svećenik iz Ekvadora, otac Jorge Barahona, suradnik u projektu Zdenac znanja kumstva. Tim projektom građani Hrvatske, kumovi, plaćaju školovanje za 800 djece u zemljama trećeg svijeta. U Ekvadoru je jako teška socijalno-ekonomska situacija. Ima mnogo siromašnog stanovništva. Golema je razlika između siromašnih i bogatih. Ali dobrotvornim radom i obrazovanjem djece želimo poboljšati stanje i umanjiti te razlike. Članica Zdenca Lana Pecotić provela je godinu dana u Ekvadoru, u samostanu gdje je naša časna sestra Lenka Čović. Lana kaže kako je to bila najljepša godina u njezinu životu. Brinula se o siromašnoj djeci Indiosa. Moj najveći dio posla se vrtio, mogu tako reći, oko djece u vrtiću. Imala sam jednu grupu djece sa kojom sam svaki dan provela vrijeme, a osim toga, evo, bilo je i nekakvih drugih zadataka, konkretno pomagajući starijim curama koje su tamo bile u internatu, također pri učenju engleskog, informatike. Nikolina Tomasović i Adriana Lupić uskoro će na godinu dana u Africi. Susret s nepoznatom zemljom, zamislivim za evropsku državu. Su bez roditelja, bez jednog roditelja, konkretno sad govorimo o Tanzaniji, budući da je doli najviša pošast sida i malarija. I uglavnom su to djeca bez roditelja kojima se pokušava omogućiti školovanje onima koji to žele. I mi bi trebali biti u svojstvu njihovih mama i tata. Ovo je samo prvih 10 godina udruge Zdenac. I dalje će privlačiti volontere koji će s mnogo ljubavi i pažnje diljem trećeg svijeta pomagati siromašnoj i napuštenoj djeci, kao i bolesnim i nemoćnim starcima. Čestitamo im 10. rođendan. Potaknuti kritičnom humanitarnom